to red, lako je iz peća, treba pojest to danas sve. Imate priliku da slikate pobjednički kotlić. E, ovo je pobjednički. Samo dvije bile.
Evo, ove su dvije ovdje bijele. Okej. Evo, ovako skakaj. Evo, to je to ovdje, momka, njeme. Da znamo mi, da znaš čist, da ne bi zamijenio. Ovo je Viktor.